Best for soil, solarizacija, prednosti i nedostaci. Pozdrav, moje ime je Miguel i specijalist sam za solarizaciju, metodu dezinfekcije tla, koja se ovdje koristi u Južnoj Španjolskoj. Ova metoda ima prednosti, ali naravno i neke nedostatke. Oni će biti predstavljeni i objašnjeni u ovom video zapisu Best for Soil. Solarizacija sama ili u kombinaciji s izmjenama organske tvari, poznatim pod imenom biosolarizacija, visoko je učinkovita metoda dezinfekcije tla. Lako smanjuje razinu inokuluma patogena u tlu prije sadnje, a to je ključni faktor u poljima s poviješću bolesti uzrokovanih tlom. Intenzivni usjevi podložni su napadima patogena i nematoda koje se prenose u tlu, a prilično je čest slučaj da više vrsta može biti prisutno na neuravnoteženim tlima. Solarizacija i biosolarizacija imaju prednosti jer obje tehnike imaju široku paletu aktivnosti, tako da je razina zaštite za sljedeći usjev visoka. U usporedbi s kemijskim ili dezinfekcijskim tehnikama na pari, solarizacija ima smanjene troškove uz dobru učinkovitost. Jedna od ostalih prednosti u usporedbi s konvencionalnim dimljenjem je odsutnost onečišćenja. Vrijeme primjene prije sadnje nije potrebno, što omogućuje smanjenje razdoblja mirovanja. Solarizacija i biosolarizacija prirodne su metode koje su dopuštene za sve vrste certificiranih proizvodnih sustava, uključujući organsku poljoprivredu. Pored toga, biosolarizacija doprinosi smanjenju otpada koji nastaje na farmama, jer se biljni otpad može koristiti kao organska tvar za biosolarizaciju, tako da recirkulira biomasu na farmi. Međutim, postoje neki nedostaci vezani uz solarizaciju. Za postizanje učinkovitih rezultata potrebni su vrlo specifični uvjeti, uglavnom visoka temperatura i sunčani dani koji neće uvijek odgovarati razdoblju mirovanja u umjerenim područjima. Nadalje, ovo razdoblje mora trajati više od 4 tjedna, a u idealnom slučaju doseći 6 tjedana. Ovaj se period možda treba produžiti ako će se za biosolarizaciju koristiti pokrovni usjev ili zelena gnojidba. Solarizacija je praksa prilagođena stakleničkim kulturama. Za velika otvorena polja bit će potrebne velike količine plastičnih filmova koji će biti izloženi vjetru, pticama i drugim životinjama. Međutim, kako su staklenici u potpunosti zatvoreni tijekom solarizacije, to izbjegava gore spomenute probleme. Unatoč činjenici da je plastika za solarizaciju prikladna za recikliranje, plastika općenito predstavlja kontroverzan doprinos za sve ljudske aktivnosti, uključujući poljoprivredu. Drugi nedostatak solarizacije je učinak na korisne organizme. Većina korisnih gljivica smanjit će svoju prisutnost u solarnim tlima, ali neke će korisne bakterije ostati ili čak povećati svoju populaciju. Osim toga, ispiranje minerala ili onečišćujućih tvari može stvoriti ozbiljan problem, stoga je izuzetno važno kontrolirati opskrbu vodom kako bi se tlo vlažilo prije nanošenja. Međutim, zbog zasićenja tla, primjena vode je nepoželjna.